prošli tjedan je održana saborska rasprava vezana za paket zakona o lokalnoj samoupravi. Iako je prvotno dakle, zakonskim predlozima bilo predviđeno dakle, 618 zamjenika, moram istaknuti evo, da smo kontinuirano u razgovorima i sa predstavnicima zajednice općina, udruge gradova i zajednice županija, dakle, dogovorili, odnosno kroz amandman Kluba zastupnika HDZ-a koji ćemo i prihvatiti, dakle, smanjujemo broj zastupnika umjesto prvotnih 618 na 568. Tako da uz to, dakle, amandmani koji će biti danas prihvaćeni odnosi se na ovaj jedan tehnički dio oko imenovanja privremenog zamjenika. Tamo u jedinicama lokalne samouprave i neće biti zamjenika, dakle, privremenog će zamjenika iz redova članova predstavničkih tijela na početku svoga mandata imenovati dakle, čelnik tijela, tako da se omogući uslijed nekakve duže spriječenosti da jedinica lokalne samouprave nastavi neometano sa radom. Dakle, iako su bile brojne kritike da se radi o kozmetičkim izmjenama, dakle ovdje kroz ove izmjene ovih triju zakona, a racionalizacija ide prvenstveno u smjeru smanjenja broja lokalnih dužnosnika, smanjenje članova predstavničkih tijela i ograničenje visine naknade u predstavničkih tijela.